Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP, više od struje. Deda, jesi li ikad vidio ovako veliku cijev? Što vidio? Bio sam tu kad se montirala. Bio si tu? Pa zašto? Pa nije valjda da cijev ima veze s HEP-om? Nakon svega što si vidio, ti još uvijek sumnjaš da postoji veza. Ne samo da postoji veza, nego ova cijev spaja dva jezera od kojih reverzibilna hidroelektrana Velelić proizvodi struju. A bura puše. Reverzi što? Kako ti to elektrana? Jako posebna. U nju ti je ugrađeno 60 metara duboka i 30 metara široka bačva. U nju bi stao neboder od 20 katova. A kad već nisi našao velebitsku degeniju, nego velebitsku cijev, možda je najbolje da vidiš to čudo od građevine. A kakva vam je ovo ploča? Lovro moj, ovo ti je već muzejski primjerak. Prije ovih modernih kompjutera, pomoću nje smo upravljali elektranom. A kako ona radi? Kako proizvodi struju? Mi ti imamo dva jezera, međusobno spojena velikom cijevi. Kad proizvodimo struju, tad voda kroz cijev ide iz gornjeg u donje jezero, a kad želimo skladištiti struju, pumpamo vodu iz donjeg jezera u gornje. Pumpate? Pa te pumpe su sigurno ogromne. Smijemo li ih vidjeti? Naravno, idemo u grotlo vodenog vulkana. Evo, uzmite kacige. Ali gospodine Nikš, ja sam htio vidjeti pumpe. Ovo sam sve već vidio na Lešću. Ovo sigurno nisi. Ali izgledaju isto. A ovo su ti pumpe turbine. A što to znači? Ako pojednostavimo, kad se stroj vrti u jednu stranu, proizvodi struju, a kad se vrti u drugu, tada postaje pumpa i vraća vodu u gornje jezero. Pa zašto je uopće vraćate? To vraćanje ti znači skladištenje. Struju ne možemo pospremiti u orbar, ali zato jednu te istu vodu možemo više puta koristiti za proizvodnju struje. Deda, a gdje je ta ogromna rupa o kojoj si mi pričao? Lovro, mi smo ti sada upravo na dnu rupe. I to 44 metra ispod razine mora, kao da si u podmornici. Ali sad će se pokrenuti turbine i mi te vodimo na vrh. Wow, ovo je stvarno dugo. Lovro, ovo ti je prva tako velika rupa u svijetu. Imali smo je prije i Rusa i Amerikanaca. Stvarno? Slično su imali samo Švicarci, ali njihova je bila nešto šira i kraća. A što ti, Lovro, misliš? Kako mi ljudima šaljemo struju? To sam naučio. Transformirate u visoki napon i šaljete s pomoću dalekovoda. Bravo, ali ovakve kao što mi imamo, još ih nisi vidio. Wow, ogromni su. Mi smo ti priključeni na najvišu naponsku razinu od 400 kV. Ona je kao aorta u ljudskom organizmu, glavna za opskrbu strujom. A znaš li ti, Lovro, koliko ljudi dobiva struju zahvaljujući ovoj hidroelektrani? Puno. A, mudrače moj mali. Mi ti trenutno opskrbljujemo Zadar s okolicom i južni dio Like. To je otprilike 200.000 kućanstava. Međutim, kad imamo vode, onda možemo i puno više. Znači, bio sam u pravu, to je stvarno puno. Ma vidi ti njega, postaješ pravi stručnjak. Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP, više od struje.